Dragi šestaši, dobar dan i dobrodošli na sat tehničke kulture. Ja sam Katica Mikola Ovčević, učiteljica tehničke kulture. Radim u osnovnoj školi Draškovec i osnovnoj školi Prelog. Danas ćemo učiti o tehničkom crtanju u mjerilu. Za ovaj sat vam je potrebna bilježnica i pribor za tehničko crtanje. Kada vam postavim neko pitanje, pritisnite pauzu i razmislite o odgovoru. Za početak ćemo ponoviti gradivo vezano uz temu tehničko crtanje. Razmislite malo i odgovorite. Koja je razlika između tehničkog crteža i skice? Tehnički crtež je crtež crtan pribrom za tehničko crtanje. Možemo ga crtati i na računalu. A skica je crtež koji crtamo prostoručno. Moramo li se pridržavati nekih pravila kad crtamo tehničke crteže? Moramo. Pravila u tehničkom crtanju nazivamo normama. Norme su međunarodno dogovorene, tako da bi, ako recimo nacrtamo tehnički crtež nekog proizvoda, koje želimo da ga proizvede nekakva tvornica u Njemačkoj, i da bi onda radnici koji će proizvoditi, odnosno izrađivati taj predmet, znali što želimo, oni moraju znati pročitati taj tehnički crtež. I sad kad bi mi imali nekakva druga pravila, drugačija nego oni, onda oni ne bi mogli pročitati taj tehnički crtež i trebali bi možda nekakve prevoditelje. Međutim, s obzirom da su međunarodno dogovorena pravila, onda mi nacrtamo ovdje i onda oni mogu tamo proizvesti bez problema. Molim vas da pažljivo promotrite ova dva tehnička crteža. Na prvom crtežu je nacrtano jedno geometrijsko tijelo. Možete li reći koje je to geometrijsko tijelo? To je kvadrat. Tu smo koristili kod crtanja dvije vrste crta. Jesu li pravilno korištene vrste crta? Znači ovdje nacrtani su vidljivi bridovi i nevidljivi bridovi. Vjerujem da ste primijetili koja je greška, odnosno da ste ustanovili da je vidljivi brid crtan krivom crtom. Ovdje je crtano točkastom širokom crtom, a mi svi znamo da se vidljivi bridovi crtaju neprekinutom širokom crtom. Jesu li nevidljivi bridovi crtani crtom koja se koristi za crtanje nevidljivih bridova? Jesu. Znači, nevidljivi bridovi se crtaju crtkanom uskom crtom. Desno je nacrtan jedan pravokutnik. Jesu li tu pravilno korištene vrste crta? Nisu. Tu su isto vidljivi bridovi crtani krivom crtom. Vidite da su crtani neprekinutom uskom crtom, a kotiranje je crtano neprekinutom širokom crtom. Trebalo bi biti obrnuto. Ovdje su također nacrtani kvadar i pravokutnik. Pažljivo ih promotrite i razmislite jesu li pravilno primijenjene vrste crta. Kod kvadra su vidljivi bridovi nacrtani neprekinutim širokim crtama, a nevidljivi bridovi su crtani crtkonom uskom crtom. Kvadar je točno nacrtan. Crtanje po pravilima tehničkog crtanja. Pravokutnik je također dobro nacrtan, isto crtan po pravilima tehničkog crtanja. Kao što vidite, bridovi su crtani neprekinutom širokom crtom, a kotiranje je crtano neprekinutom uskom crtom. Promotrite sad još ove crteže. Tu je prikazana još i četvrta vrsta crta koju do sad nismo nigdje pokazali nikakvu njezinu primjenu. Možete li je prepoznati? To je crtano točkasta uska crta. Ona se koristi za crtanje središnjica i simetrala. I sad vidite kako je ovako nacrtana. Kružnica je znači onda podijeljena na četiri jednaka dijela. Isto tako i ovaj kvadrat. Tehničke crteže crtamo na formatu papira A. Prisjetite se što je to format papira. Format papira označava veličine papira na kojem je nacrtan tehnički crtež. Oni imaju točno određene dimenzije. Svaki format papira uz slovo ima i broj. Dva manja formata
dodajemo tako da prepolovimo duljinu stranice većeg papira. Mi u radu najčešće koristimo A4 format papira. Ako je ovo A3 format papira, kada ga mi prepolovimo po dužoj stranici, dobit ćemo koja dva formata papira? Dobit ćemo A4. U petom razredu smo učili mjerilo crtanja. Razmislite i prisjetite se što je to mjerilo crtanja. Što ono označava? Mjerilo označava omjer crteža na papiru i njegove prirodne veličine. Kojim slovom označavamo mjerilo? Velikim slovom M. Kada je u zaglavlju crteža napisano M1:1, što ono znači? Znači da je crtež crtan u prirodnoj veličini. Spomenuli smo da je slovo M oznaka za mjerilo. Na što se odnosi prvi broj uz slovo M? Prvi broj se uvijek odnosi na veličinu na crtežu. Na što se onda odnosi drugi broj? Drugi broj se uvijek odnosi na prirodnu, odnosno stvarnu veličinu predmeta ili objekta. O čemu ovisi koje mjerilo ćemo koristiti prilikom crtanja tehničkih crteža? Ovisi o veličini predmeta ili objekta kojeg treba izraditi. Prikazana je maketa prometnog znaka i radionički crtež nacrtan u mjerilu 1:1, odnosno prirodnom mjerilu. Kolika je dužina stranice kvadrata, odnosno pozicije 1 na radioničkom crtežu? Dužina je 33 mm, zato jer se radi o prirodnom mjerilu, pa je veličina na crtežu jednaka prirodnoj veličini makete znaka. Najbolje bi bilo kada bismo tehničke crteže svih predmeta i objekata crtali u prirodnom mjerilu. Međutim, to nije moguće. Zato pojedine crteže crtamo u mjerilo za uvećanje, a neke u mjerilo za umanjenje. Ako bismo na papiru željeli nacrtati tehnički crtež zupčanika u prirodnom mjerilu, on bi bio nejasan i nepregledan. Ne bismo ga mogli kotirati na način da su sve kote jasne i pregledne. Zbog toga ga je potrebno crtati u mjerilu za uvećanje. S lijeve strane je nacrtan zupčanik u mjerilu 1:1, a s desne strane u mjerilu za uvećanje. Promotrite crteže i pogledajte da li vidite nekakve razlike. Ono što ste sigurno primijetili da je zupčanik crtan u mjerilu za uvećanje jasniji i pregledniji i kada ga bismo ga sad kotirali, kote bi bile jasne i čitljive. S druge strane, ako bismo htjeli crtati crteže građevina, na primjer mosta, potrebno ga je nacrtati umanjeno, jer bi inače crtež bio velik koliko i sama građevina, a time bi bio nepraktičan za pregledavanje i teško ga bi bilo nacrtati. Ovdje je prikazan crtež, tehnički crtež mosta u mjerilu za umanjenje. Zbog svega navedenog postoje različite vrste mjerila. To su prirodno mjerilo, mjerilo za umanjenje i mjerilo za uvećanje. Prvi broj se uvijek odnosi na veličinu na crtežu, a drugi na prirodnu, odnosno stvarnu veličinu predmeta ili objekta.
Kod izrade tehničkih crteža i odabiru mjerila za izradu tog crteža, bitno je planirati mjerilo u skladu s dimenzijama formata papira. Pripremite bilježnicu i pribor za tehničko crtanje. Sada ćemo zajedno nacrtati primjer crtanja kvadrata u mjerilu 1:2, odnosno mjerilu za umanjenje. 1 mm na papiru odgovara 2 mm u prirodi. U prirodnom mjerilu mjerilo 1:1 i u mjerilu za uvećanje mjerilo 2:1, gdje 2 mm na papiru odgovara 1 mm u prirodi. Stranica kvadrata iznosi 40 mm. Prvo ćemo nacrtati kvadrat u mjerilu 1:1. To znači da ćemo crtati kvadrat u prirodnoj veličini. Stranica kvadrata iznosi 40 mm. Crtanje kvadrata u mjerilu 2:1 je crtanje u mjerilu za uvećanje. 2 mm na papiru odgovara 1 mm u prirodi. Stoga dimenzije kvadrata moramo pomnožiti s 2. 40 puta 2 je 80. Stranica ovog kvadrata iznosi 80 mm. U mjerilu 1:2, odnosno mjerilu za umanjenje, crtež ima dimenzije koje su za polovinu manje nego u prirodnoj veličini. 1 mm na papiru odgovara 2 mm u prirodi. 40 podijeljeno sa 2 je 20. Kvadrat na ovom crtežu ima stranicu duljine 20 mm. Sve ove crteže na kraju treba i kotirati. Uvijek na crtež kod kotiranja upisujemo stvarne veličine predmeta, bez obzira jesu li crteži umanjeni ili uvećani. Još jednom bih obratila pažnju na to da se kodni brojevi, bez obzira da li se crteži umanjuju ili uvećavaju, uvijek pišu u prirodnoj veličini. Što mislite zašto? Zato je jer da bi ljudi koji će koristiti i čitati te tehničke crteže i prema njima izrađivati neke proizvode ili objekte, da ne bi gubili vrijeme za preračunavanje, zato se uvijek piše u prirodnoj veličini. Sada ćemo zajedno nacrtati pravokutnik u mjerilu 1:2, mjerilu 1:1 i mjerilu 2:1. Dimenzije pravokutnika su 60 puta 30 mm. U mjerilu 1:1 nacrtat ćemo stvarne dimenzije, zato jer je to mjerilo 1:1, 1 mm na papiru odgovara 1 mm u prirodi. Sljedeće što ćemo nacrtati, nacrtat ćemo pravokutnik u mjerilu 1:2. Je li to mjerilo za uvećanje ili za umanjenje? To je mjerilo za umanjenje. Kolike će biti dimenzije tog pravokutnika na papiru? Znači 60 ćemo podijeliti sa 2, ta stranica će biti 30 mm, a ovih 30 mm ćemo podijeliti sa 2 i ta stranicu ćemo nacrtati 15 mm. I na kraju ćemo još nacrtati pravokutnik u mjerilu za uvećanje, u mjerilu 2:1. Što moramo učiniti da bismo dobili dimenzije pravokutnika kojeg ćemo nacrtati? Dimenzije pravokutnika trebamo pomnožiti sa 2. Ovih 60 kad pomnožimo sa 2 dobijemo 120, tako da će ova donja stranica pravokutnika iznositi 120 mm, a visina pravokutnika je 30 mm, kad to pomnožimo sa 2 nacrtat ćemo 60 mm. Tako da će pravokutnik u mjerilu 2:1 iznositi 120 puta 60 mm. Međutim, kao što vidite i zapamtite, bez obzira crteže smanjivali ili uvećavali, uvijek se kotni broj upisuje u prirodnoj veličini. I za kraj popunite ovu tablicu, skicirajte u bilježnicu
I u slučaju da vam je od jedne od ovih dviju sastavnica odgovor ne, ponovno pogledajte video lekciju. Hvala i doviđenja.